Ono što sam i tada rekao, znači da bi se zamijenila cijela vodoopskrbna mreža, govorimo kilometara, stotina kilometara, ako ne tisuća, je potrebno neki intenzivni rad od 8 godina i investicija od između 2 i 3 milijarde kuna, a 2 milijarde kuna planiramo povući od te investicije iz EU sredstava. Na tome se trenutno radi, već je, čini mi se, 200 milijuna kuna bilo potrošeno u zadnjih godinu dana na investicije u vodoopskrbnu mrežu. Pa što u toj ulici Frankopanskoj su nove cijevi? Kad govorimo o vodoopskrbnu mrežu, nisam siguran. Stanari su tako rekli jutros. Ok, da, provjerit ćemo, ne bih htio dati sad neke informacije koje je netočno. Znam da su plinske cijevi iz 1991. Ovo je